Sada ćemo kao i svake godine u procesiji krenuti ulicama našeg grada. Thank you.
Thank you.
Neka nas sve zajedno prati zagovor Majke Božije Karmelske. Sada ćemo dati hvalu Bogu pjevajući Tebe Boga hvalimo, a nakon toga će nam otac biskup još uputiti svoju završnu riječ i odijeliti blagoslov. Nakon blagoslova pjevamo domovinsku himnu, a nakon toga pozvani smo u dvorište župnoga doma na čašćenje.
poveznicu, a to je kod nas puše sa dinare, a kod vas sa vranje. Pa prenosim pozdrav. Drugo, htio bih zahvaliti monsignor Richardu i ovdje nazočnom prečasnom Mišelu, svim svećenicima, svim mavama, cijeloj Gospićko-senjskoj biskupiji, na onome što se pred 2,5 mjeseca dogodilo, a to je susret Hrvatske katoličke mladeži po cijeloj biskupiji sa onim velikim završetkom u Gospiću. Imali smo, kako se to kaže, evaluacijski sastanak svih povjerenika za mlade i svih biskupija, ma doslovce ni jedno jedino prigovora, nego samo pohvale i zahvale. Osjećam da je to potrebno i vama prenijeti, jer bilo je na tom sastanku prebiranje lijepih uspomena iz cijele biskupije, pa i iz Senj. I na koncu, evo, slavlje Gospe Karmelske, koje smo ove godine pokušali obilježiti Božjom riječu koja spominje stablo spoznaje dobra i zla. Nalaziti se pod njim zapravo je sad svakoga dana, svaki čovjek iznova mora odlučiti hoće li poštivati Božji zakon koji je Bog stavio u prirodu, Božje zapovjedi, ili će posegnuti i reći ne, ja ću sam sebi biti Bog, sam ću sebi određivati pravila igre, pravila života. Ali onda je pitanje kamo takav život vodi. To je ono što Gospa svojom poslušnošću, svojim da Bogu liječi svakome od nas ako želimo ići za Kristom kao ona. Neka Majka Božja Karmelska bude naša zagovornica, uzor u vjeri, u onome da, jer Bog želi biti naš životni izbor. Da to doista bude, neka nam u tome Gospa svojim zagovorom pomogne. I neka nas u svemu blagoslovi. Gospodin s vama. Sačuvao sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Thank you.
Medijsko je dobro. Molit ćemo jedno i sa ovijem. Ovo je za šimensku diskusiju.